Drage Brođanke, dragi Brođani, dragi gledatelji Hrvatske televizije, svi vi koji nas gledate kako u Lijepoj našoj, tako na sve četiri strane svijeta, čuli ste pljesak kojim su nagrađeni Gundinčani, još jedan veliki pljesak za čuvare tradicijske kulture. Za našu veselu šokadiju. A kakva bi drugo mogla biti kad raspolaže ovakvim bogatstvom? Pogledajte te nošnje. Pa to je zaista nešto čime se treba ponositi, čime se treba diviti. Moramo reći da je Brodsko-posavska županija po broju kulturno-umjetničkih društava i njihovih članova, mislim, najbrojnija u Lijepoj našoj. Zaista jedna velika zahvala svim čuvarima tradicijske kulture koji ne žale ni vremena, ni truda, ni znoja,
da bi čuvali od zaborava pjesme, plesove i tradicijsko ruvo kraja u kojem žive i da sve to sačuvamo za generacije koje dolaze. Drage moje, drage moji, tako to rade dame i gospoda iz Slavonskog Broda. Ekipa serijala Lijepom našom nastavlja svoj put. Mi ćemo biti u Zadarskoj županiji u prelijepom mjestu Sukošanu. Do tada neka vas dragi Bog čuva i doviđenja.